Clickchamp, ali stanite. Postoji par stvari koje bi trebali znati prije što upalite ovaj editor. Neke stvari koje će vam dodatno olakšati stvari i poštediti vas toga da tražite još 10 drugih video editora. Prije svega, molim vas da se pretplatite na ovaj kanal i da lajkate ovaj video. Nakon svega moramo se složiti kako bi vjerovatno proveli sate tražeći novi editor da bi mogli uređivati svoja videa na YouTube. Moje ime je Zla Challenge, a danas vam donosimo kratki uvod u Clickchamp. Prva stvar, nakon što ste se ulogirali, kada ste pritisnuli Create the Video, jedna stvar koja meni bilo malo teže pronaći, a to je u gornjem desnom kutu. Ovdje možete postaviti omjer u kojem želite da vaš video bude. Želite li da to bude za možda TikTok, za YouTube, za Instagram, za Instagram story ili Instagram objavu i tako dalje. Ovo je jedna malo skrivenija funkcija koju sam proveo sate tražeći zapravo ovdje, tražeći u okolo i tako dalje. Druga stvar, neće se svi fajlovi koje vi postavite učitati. Zašto? Ući ćemo u jedan kratki primjer. Ja ću odavde odabrati jedan video iz popisa svoje glazbe koju koristim za editovanje. Odabrati ću ovaj. Jednom kada ste ovako prenijeli video zapis da se učita, postoji mogućnost da se taj video neće htjeti učitati. U čemu je problem? Problem je u tome što nekad Clickchamp neće podržati određeni fajl koji vi prenosite. Ovaj isti fajl koji smo mi sad prenijeli u nekom slučaju neće se prenijeti. Zašto? Zato što Clickchamp nekada neće podržava plus mp3 fajlove. Postoji jednostavno rješenje za ovaj problem. Otiđite na Google i upišite Cloud Converter ili mp3 to WAV Converter. Jednostavno selektamo fajl koji smo htjeli, evo na primjer to je ovaj video, odnosno ovaj fajl. WAV stavimo mp3, pošto je ovo originalni mp3 fajl, u m4a. m4a je fajl koji će podržavati Clickchamp. Pritisnemo Convert, jednom kada se uploadalo, možemo jednostavno instalirati taj zvuk. I sada kada je naš zvuk spreman, možemo ga jednostavno prenijeti i biti će prenijet bez ikakvih poteškoća. Druga stvar koju vam želim pokazati, to je na primjer tranzicije. Clickchamp je poznat po jako dobrim tranzicijama. Na primjer, ovdje ćemo uzeti dva videa. U donjem lijevom kutu nalazi se popis svih tranzicija koje ovaj editor ima. Međutim, to nije potrebno zato što vi jednostavno možete kliknuti između i pritisnete dodaj tranziciju. I tu je sada znači već automatski dodana tranzicija koja je zadnje označena. Ovdje imamo video iz Peaky Blindersa i jedan video iz Mima i jedan i drugi video ćemo mutati zbog copyrighta i sad ću vam pokazati primjer kako izgledaju te tranzicije. Na primjer, ovdje imamo Toma Shelbya i sada imamo video kako se voda šalje u Afriku preko kartonske kutije. Ako želite možete označiti neku drugu tranziciju, na primjer Ink, i sada svaki put kada vi postavite tranziciju na bilo koji, između bilo koja videa, koristit će se Ink tranzicija. Još jedna stvar, ovaj video editor dobar je za videa oko 15 do 20 minuta ili manje, maksimalno pola sata. Ne preporučam da radite videa od sat vremena, zato što jednostavno editor će biti vrlo usporen, mu potreba rama će se podignuti i vjerojatno će vam blokirati, odnosno logovati kompjuter i neće imati smisla. Još jedna stvar koju želim preporučiti, to je da zapravo instalirate ovaj video editor iako je dostupan i online, bez instalacije. Preporučam da instalirate ovaj video editor tako da bi vam bio stabilniji. I to bi bilo to. Pretplatite se da ne bi propustili još ovakvih videa i ako vam je ovo bilo korisno, udrite taj like i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!